Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u zadnjoj bujici ovoga tjedna. Kao što smo vam to i obećali, večeras smo po prvi puta u našoj emisiji odlučili ugostiti djecu poginulih i nestalih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, u ovom slučaju iz Vukovarsko-srijemske županije, konkretnije iz Vukovara. Čast mi je u studiju bujice pozdraviti jednu damu, Tanju Došen-Bondža. Ona je dijete nestalog hrvatskog branitelja iz Domovinskog rata. Gospođo Došen, dobar večer. Dobrodošli. S nama je i predsjednik udruge djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije, Igor Gavrić. Gospodine Gavriću, dobra večer i vama. Hvala si, Marija. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Navijek je hvaljen. Idemo sad pogledati uvodni prilog Mateje Jozelić. Riječ je zapravo o nastavku priče o sramotnoj nebrizi državnih institucija prema ljudima koji su nestali, koji su ubijeni, prema institucijama, nastavak priče o institucijama koje zapravo ne kažnjavaju ratne zločince, nego im podilaze i u nekakvom smislu nekih novih odnosa sa državom Srbijom, koja nam nije prijateljska država, žele zapravo falsificirati noviju hrvatsku povijest. Sada ćete u uvodnom prilogu, dragi gledatelji, vidjeti i nove dokaze kako Državno odvjetništvo Republike Hrvatske na čelu sa glavnim državnim odvjetnikom Dinkom Cvitanom zapravo zataškava ratne zločine i štiti ratne zločince iz redova SDSS-a. Sutrašnje obilježavanje Dana hrvatskih branitelja Vukovara pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike, unatoč svečanoj atmosferi koja se očekuje u gradu heroju, imat će ipak gorak okus. Glavni krivac za to je Državno odvjetništvo Republike Hrvatske i ponajprije Dinko Cvitan, koji umjesto da Vukovarcima ponudi odgovore o ubijenima i nestalima, radi pritisak na policiju i sa slučaja Ovčara miče šefa istražiteljskog tima, koji je napravio više u godinu dana nego neki drugi u 25 godina. Nažalost, eto, 25-6 godina nitko nije u Hrvatskoj htio pokrenuti slučaj Ovčaru i uopće ispitivati što je se tamo dogodilo i privoditi ljude. Znači, prvi je koji je htio se uhvatiti sa time u koštac je Nikola Kajkić. Priveo je neke koje izgleda nije smio, pa su ga jednostavno morali maknuti. Dinko Cvitan, kupujući novi mandat, dodvorava se Miloradu Pupovcu, pa je tako zaštitio od progona SDSS-ovog Vukovarsko-srijemskog dožupana Đorđa Čurčića, Srbina iz Bršadina, kojeg je Nikola Kajkić ispitivao zbog sumnji o upletenosti u zločin na Ovčari. Mislim da hrvatskom pravosuđu i DORH-u, a i pravosuđu, da je puno bitnije osuditi Marijana Živkovića i nas koji smo skidali one ploče u Vukovaru, nego one koji su klali i ubijali na Ovčari. Nakon što je Kajkić smijenjen, a lokalni zločinci su zaštićeni, burno je bilo i u Hrvatskom državnom saboru, gdje je hrvatski general i junak obrane Osijeka Branimir Glavaš otvoreno prozvao DORH da u svojim redovima ima agresorske vojnike, a moguće i agente srbijanske tajne službe BIA. U današnjem državnom odvjetništvu postoje zamjenici državnih odvjetnika, općinskih, županijskih ili glavnih, skoncentrirat ću se na županijskog državnog odvjetnika, koji je danas zamjenik županijskog državnog odvjetnika, radi na odjelu za ratne zločine, a za vrijeme agresije na Republiku Hrvatsku aktivno je sudjelovao u agresorskoj vojsci i napadao istok Hrvatske. Na Dinka Cvitana doslovce su ogorčeni svi u Vukovaru, a naročito djeca poginulih i nestalih hrvatskih branitelja. Predsjednik njihove udruge Igor Gavrić javno je podržao Nikolu Kajkića. Puna potpora Nikoli Kajkiću i svima koji pokušavaju doći do istine o našim najmilijima. Na sramota za sve koji ih pokušavaju spriječiti u tome. Hvala prijatelju Velimiru Bujancu na trudu da medijski prikaže istinu koja mnogima očigledno jako smeta i neće biti ugodna. Grobovi im nikad oprostiti neće. Igor Gavrić. Igorov otac Dragan Gavrić ubijen je na Ovčari. U Vukovarskoj bolnici radio je kao vozač saniteta. Igor je, za razliku od druge djece, imao barem toliko sreće da je njegov otac identificiran i pronađen 1996. u masovnoj grobnici, pa mu danas ima gdje zapaliti svijeću. Njegovu obitelj šokirala je poruka ubačena u poštunski sandučić djeda Pave. Pavo,
Ostoja Božić ubio je tvog sina Dragana. Poruku su odnijeli na državno odvjetništvo, koje nije poduzelo baš ništa. Ubojica Igorovog oca živio je u Negoslavcima pokraj Vukovara. Dobio je moždani udar i umro prije nego ga je stigla ruka pravde. Gospodine Gavriću, ovo pomalo i šokira našu javnost. Znam da vam nije ugodno govoriti o tim stvarima. Malo je i tužno reći da ste imali sreću što ste, za razliku recimo od Tanje, pronašli svog oca, imate mu gdje zapaliti svijeću. Međutim, ono što užasava i s čime sigurno naša javnost ne može ostati ravnodušna je ova poruka koju smo sada ekskluzivno objavili u Bujici. Vaš dida, Pavo, je dobio poruku, pretpostavlja se, od vaših susjeda, Srba, koji su otvoreno, dakle, rekli tko je ubio vašeg oca. Sad ćemo vidjeti i to na ekranu, ali dajte nam recite što ste vi napravili kada ste tu poruku? Pa naravno smo ostali zatečeni. Toliko godina smo tragali za ocem, dok nije došla evo ta ekshumacija 96. odnosno 97. godine kada je bio isprovod mog oca. Znali smo, puno priča se događalo u Vukovaru, odnosno čuje se puno indicija da i naši dojučerašnji susjedi su sudjelovali u razdvajanju, odnosno sprečavanju toga zločina koji se događao tih dana, ne samo na Ovčari, nego na širem području Vukovara i oko njega. I bili smo zatečeni, ali naravno da smo odmah, kako to i nalaže, jel, poštivajući zakone i propise naše države, prijavili slučaj policiji. Međutim, oni su nas usmjerili da to isto anonimno pismo uputimo u državno odvjetništvo u Vukovaru. Do dan danas, evo, nismo dobili nikakav odgovor, ali smo mi, naravno, kasnije nekim drugim kanalima dobili informaciju da je čovjek već tada bio na umoru i evo, umro je od posljedica, koliko znamo, moždanog udara. Dakle, ono što je najužasnije od toga svega je da sami eventualni počinitelji takvih zločina i oni koji znaju možda za istinu o našim najmilijima, kako su završili i gdje su završili oni koji tražimo samo sa prostora grada Vukovara, umiru. Prošao je toki period, evo, 25 godina, kada će oni doći pred lice pravde, kada ćemo mi moći smoći snage u nekom jedinstvu zajedničkoj svih institucija, jer idemo na taj način, mislimo da možemo doći do istine i da se zločin kazni kako je primjereno. Vi ste, dakle, da razjasnimo, vidjeli smo i na ekranu dok ste govorili tu poruku. Vi ste tu poruku predali državnom odvjetništvu. Prvo ste otišli na policiju, oni su proslijedili DORH-u. Tako je. Je li točna informacija koju sam dobio iz policije da je DORH navodno izgubio taj dokaz? Da su oni jednostavno nisu reagirali ili su izgubili poruku? Evo, ja osobno nisam nikakvu povratnu informaciju dobio. Naravno da sam u to vrijeme koje je bilo aktualno, to je bilo, dakle, 2008. godine, da sam eto u prvih mjesec, dva, tri, pola godine intenzivno tražio odgovore od strane državnog odvjetništva. Međutim, rekli su da se na tome radi, da moram biti strpljiv. Međutim, evo, nedavno nakon nekog vremena je dotični umro i ne znamo nikakve daljnje informacije vezano za taj slučaj. Je li točno da nikada nije bio priveden radi ispitivanja na okolnosti ubojstva vašeg oca? Koliko ja imam saznanje da nije nikad primljen ispitivanje. Kako ste u tom kontekstu doživjeli smjenu Nikole Kajkića sa čela istražiteljskog tima koji je ipak nešto i radio u zadnjih nekoliko mjeseci, za razliku od svih ovih prethodnih 25 godina. Vidjeli smo, oglasili ste se i putem društvenih mreža gdje ste inače aktivni. Kako ste doživjeli tu smjenu i zapravo iz kojeg razloga Dinko Cvitan želi da se slučaj Ovčara ne razjasni do kraja? Pa evo, kako sam i na čelu naše ove udruge djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, naravno da sam i u kontaktu sa institucijom prvenstveno Ministarstva hrvatskih branitelja i odjela za nestale, uprave za nestale. I nažalost, mi uvijek stavljamo akcenat najviše na ljude koji još uvijek traže svoje najmilije, ali sam sam tražio oca 6 godina, nisam znao ni ja ni moja obitelj za njegovu sudbinu, kao i evo moji prijatelji.
jednostavno smo sve nade polagali u institucije ove države. Međutim, evo ovaj slučaj sa gospodinom Kajkićem, kojeg moram reći da uistinu cijenim kao čovjeka, jer smoći snage ići razgovarati u Republiku Srbiju sa ljudima koji su neminovno bili na mjestu egzekucije naših najmilijih, lice u lice s njima razgovarati. Što ono što je najgore od svega, oni su htjeli i bili su dakle voljni, da li savjest griza, da li nešto je drugo u pitanju, doći u Hrvatsku državu, svjedočiti po tim pitanjima da razjasne konačno istinu o Ovčari, što se tih dana tamo događalo i ko je tu odgovoran. Žalosti me činjenica da čovjek i cijeli tim ljudi koji je, evo ih putem im zahvaljujem na svom trudu, nadam se da ovome neće doći kraj, jer sam iskreno sve nade polagao u to da će oni privesti slučaj do kraja. Vidjeli smo i film koji je bio Vukovar neispričana priča, koja je konačno po i iskazima svjedoka sa strane dakle agresora ukazivala na autentičnost tih događanja 19. i 20. studenog u gradu Vukovaru, odnosno Veleprometu Ovčari, gdje su konačno pravi dokazi došli na vidjelo i u jednom trenutku ta istraga se da li zaustavlja, da li prekida, odnosno miču neki ljudi koji su dali sve od sebe da bi istina došla na vidjelo. Jednostavno ne mogu vjerovati da sada kad smo došli na korak do pronalaska istine, pronalaska naših najmilijih koji hvali, znamo i svi, cijeli taj autobus jedan koji je doveden na Ovčaru, kome je u interesu da se to spriječi, ja stvarno ne znam. Ono što po mojim nekim saznanjima vidim i poučenim iskustvom, kad vidim ko je sve kažnjen za zločine na Ovčari, da nigdje nema pripadnika Jugoslavenske narodne armije, a znamo da su oni bili organizirali sav taj dakle, i događaj i zločin, samo odvođenje iz Vukovarske bolnice od majora Šiljavčanina pa dalje. A dakle, od 150 osoba koje znamo da su sudjelovali na samoj Ovčari, njih stotinu je bilo pripadnika Jugoslavenske narodne armije. Niti jedan nije niti osumnjičen za ratne zločine od strane Republike Srbije, a da ne kažem od naše države koja ni od prva trebala, ni od RH koja je prva trebala usprkos svim dokazima, pa u konačnosti i povući neku kaznenu prijavu protiv njih. Izgleda da je zvijezda petokraka nije rehabilitirana samo od strane vijeća za suočavanje s prošlošću, nego i od strane državnog odvjetništva. Tako ispada. Nažalost se tako čini. Ja osobno apsolutno sam protiv te zvijezde petokrake. Sama ta zvijezda petokraka znam šta je i pod kojim su, ko je pod tim znakom, pa u ostalom evo i naši najmiliji odvedeni u nepoznato. Kasnije evo smo imali, ne kažem, tu sreću da znamo gdje je njihovo konačno počivalište, imamo gdje zapaliti svijeću, ali po tom zvijezdom petokrakom su napravili stravične zločine i napali našu domovinu i uopće ne mogu pojmiti da mi dođemo u situaciju 25 godina nakon toga u našoj konačno samostalnoj državi da pričamo o tome da li treba ostaviti tu petokraku, da li treba razmišljati o nekim pozdravima i sve. Mislim da je to prestrašno, a zapravo se to sve radi po meni igrokaz jedan, da bi se upravo ova istina koja je najbolnija i najsvetija, jer meni osobno, evo i mojim prijateljima iz udruge i ljudima koji su prošli slično kao ja, je Domovinski rat, kao što i Ustav kaže, dakle, temelj Hrvatske države. Očigledno to nekome smeta i mogu reći da evo, ćemo mi i dalje ustrajati na pronalasku naših najmilijih i širiti istinu o svetom Domovinskom ratu. Gospođo Došen, ja znam da je teško, ali moram radi javnosti zapravo iznijeti nevjerojatan, šokantan podatak. Vaša pokojna baka Marija ostala je u Vukovaru bez tri sina i kćeri, od kojih je jedan vaš otac, da, Martin Došen. Dakle, ona je izgubila Martina, Ivana, Tadiju i Mirjanu. Mirjana je bila vaša tetka, Tadija i Ivan Stričevi, a Martin je bio vaš tata. Tako je. Vi svog oca još uvijek tražite. Vaš otac nije pronađen nikada. Niti on, niti njegova dva brata. Jedino je tetka pronađena. Ona je poginula, odnosno ubijena je snajperom u 10. mjesecu, tako da su nju eshumirali. Ona je sahranjena, a od njih trojice nijedan nije pronađen. Oni su svi zarobljeni u Vukovarskoj bolnici i odonda se ne zna što se s njima dogodilo.
mene strašno recimo smeta i taj naziv nestali. Jer evo ja ovdje imam, igrom slučaja smo iznijeli jednu temperaturnu listu iz Vukovarske bolnice gdje stoji da su njemu 18.11. u Vukovarskoj bolnici izmjerili temperaturu. Znači, on ne može biti nestao. Znači, on je 18.11. bio u Vukovarskoj bolnici. Kada je došao major Šljivančanin, on je od tog datuma odgovoran za njega i njega smatram odgovornim za njega. I ta riječ nestala strašno mi smeta. I smeta mi to što naša država Hrvatska jednostavno nije smogla hrabrosti da jednog čovjeka koji je odgovoran za sve ono što se dogodilo u Vukovarskoj bolnici ne privede licu pravde, nego taj čovjek, eto sad nažalost, slobodno šeta, mislim čovjek pod navodnicima, a eto naših nema, niti možemo zapaliti svijeću, niti ih možemo pošteno sahraniti da bar eto to dostojanstvo imaju. Donijeli su nam te dokumente, evo ja ću ih pokazati, dopustite, evo. Ovdje imamo dakle temperaturni list pokojnog ili zapravo kažu nestalog Martina Došena, oca Tanje Došen. I ovdje je isto tako povijest bolesti. To su dokumenti iz 1991. godine iz Vukovarske bolnice. Tako je, to je svaki ranjenih u 18.11. dobio od medicinske sestre u slučaju da se negdje prebaci na liječenje, da doktori znaju jel, od čega je bolovo, što je napravljeno. Međutim, eto, igrom slučaja je moja mama te dokumente od oca spremila u torbu i tako smo eto, uspjeli iznijeti. I ako ovo nekome nije dovoljan dokaz da je neko 18.11. negdje bio i da ga je Šljivančanin odveo, onda ne znam više što, o čemu mi ovdje pričamo i o kakvim nestalima, o kakvim zločinima. Prošlo je 26 godina. Ljudi koji su voljni svjedočiti, nažalost, umiru. Oni koji su počinili ratne zločine, umiru. Ako prođe još 5-10 godina, više od toga neće biti ništa. Nažalost, mi istinu nećemo uspjeti saznati. Barem da sam to znala prije, pa da sam podignula privatnu tužbu, jer smatram da sam bar nešto mogla učiniti, a ovako sam čekala da država napravi nešto, eto oni nažalost. I sad kad se nađe jedan čovjek koji bi možda mogao potaknuti da se ipak bar za neke sudbina riješi, eto, događa se da i on to ne može napraviti. Dajte mi recite, kako vi komentirate tu Kajkićevu smjenu? Kako ste vi doživjeli činjenicu da netko tko je nešto ipak napravio u zadnjih nekoliko mjeseci sada bude smijenjen i to nakon što privede na razgovor Đorđa Čurčića, dožupana Vukovarsko-srijemske županije iz redova Pupovčeva SDSS-a, koji eto, je osumnjičen za sudjelovanje u zločinu na Ovčari, a umjesto da završi u zatvoru, iz policijski istražitelj koji vodi slučaj bude maknut. Pa, žalosno je što se oni poigravaju eto, sa sudbinama nas koji smo ostali iza tih ljudi koji su mislim, nestali. Svi mi znamo da su oni pobijeni, nažalost. I onda kad vam jedan čovjek počne ulijevati malo nade, kad počnete vidjeti to svjetlo na kraju tunela, i onda vam se opet sve sruši. Zbog koga? Zbog onih koji su učinili te zločine. Pa zbog čega sve to? Zašto jednostavno ne može jedanput ta istina izaći na vidjelo i reći, znači postoje imena, prezimena osoba koje su počinile nešto. Pa ako je taj Veselin Šljivančanin odgovoran za Vukovarsku bolnicu, pa zašto onda ne postoji optužnica protiv tog Veselina Šljivančanina, nego se oni uporno nazivaju nestalima, uporno niko ne potražuje njihove ostatke, uporno ova država izbjegava bilo kakve, ajmo reći, odgovornosti, bar prema nama, djeci, da eto dobijemo tu satisfakciju pa da te svoje očeve sahranimo, da imamo gdje zapaliti svijeću, da imamo gdje odneti cvijeće. Ne, evo, to se iz godine u godinu, prošlo je 26, proći će vjerovatno još... Dajte recite da malo ljudi vide taj odnos. Što su vam rekli 96. Mislim da je to bilo na Šalati u Zagrebu, kad je bila identifikacija. Što su rekli vašoj majci? Pa eto, moju majku su zvali na identifikaciju. Mi smo došli tamo na Šalatu, oni su nju stavili, mislim, žalosno je to za reći, ali eto,
pred kosti i rekli su joj da bira. Ona je pitala šta da biram. Oni su rekli, pa tražite slično. Kaže, mama, ali ja ne tražim slično, ja tražim svoga muža. Oni su rekli, pa eto, mi imamo najviše kosti od 35 do 45 godina, od 180 visine. Ne znam, mi možemo uvijek pogriješiti u par godina, u par centimetara. Na to je moja mama rekla da njoj ne pada na pamet uopće da bira, nego da traži DNA analizu. Kad budu to imali, neka je pozovu. Evo, nikad je nisu pozvali. Žalost. Da vidimo sad, evo, ja bih molio režiju da nam pusti našu drugu fotografiju. To je fotografija Martina Došena, Tanjinog oca. To je vaš otac. Jeste, da, to je nažalost jedina fotografija koju mi imamo njegovu. Vaša mama je Ljuba, ona je video linkom svjedočila ih u Hagu i vi ste bili čak dva puta u Hagu, svjedočili ste u slučajevima Dokmanović i Šljivančanin. Da. Kako je vaše haško iskustvo? Što su vam rekli tamo kad ste bili u Hagu? Pa moram reći da je jako loše iskustvo. Kad smo mi bili prvi put na suđenju u Hagu, to je bilo suđenje Dokmanoviću. Mi smo tu bili pozvani ne kao svjedoci za njegov slučaj, nego kao svjedoci za Vukovarsku bolnicu. Kada smo drugi put išli, odnosno ja sam išla, mama je svjedočila video linkom, to je bilo suđenje Šljivančaninu. Mi smo jako velike nade polagali u to suđenje, s obzirom da smo ja i moja mama jedine bile koje smo bili na toj lijevoj strani gdje su bili samo muški i gdje su bili ti autobusi koji su poslije odvedeni na Ovčaru. Smatrali smo eto da ćemo svojim svjedočenjem pomoći da se njega osudi. Međutim, tamo smo doživjeli jedan šok da su nam rekli, s obzirom da je Hrvatska država priznata 19.1.1992. godine, a rat u Vukovaru se dogodio 1991. godine, rekli su nam da smo mi bili pobunjenici, odnosno moj otac i svi ljudi koji su se borili za Vukovar, da su bili pobunjenici koji su se pobunili protiv pravne države koja je tad postojala, a da je Veselin Šljivančanin bio predstavnik vlasti u to vrijeme i da je on štitio državu. Što je nas jako, jako razočaralo, jer niti se moj otac osjećao kao pobunjenik, niti ljudi koji su to branili. Znači, oni su samo branili svoj dom, nas koji smo bili tamo. Znači, oni nisu otišli drugu državu napali, drugi grad, druge ljude, nego su jednostavno samo branili ono što je svoje. I eto, na kraju su ispali pobunjenici. On je dobio tu presudu kako je dobio. Sad se na kraju vidi da su oni bili u pravu, s obzirom da njega nisu sudili niti po zapovjednoj odgovornosti, niti zbog onoga što je napravio u Vukovarskoj bolnici. Prema tome, on je sad slobodan čovjek. U Hrvatskoj državi ne postoji optužnica protiv Veselina Šljivančanina. Eto što nama jako smeta. Gospodine Gavriću, neki će reći sudilo mu se u Hagu i tako, to se sad više ne može. Valjda je sad nakon ove priče Tanje Došen, Bondža, vidljivo cjelokupnoj javnosti koliko smo pogriješili kad smo i svi oni, ruka im se osušila, koji su digli tu ruku za suradnju s Haškim sudom. Jer očito, kako je vama, po vašem mišljenju, kakva je zapravo bila funkcija Haškog suda? Je li to sud koji je trebao zapravo nametnuti neku pravdu ili izjednačiti krivnju? Iz ovog vidimo da su nas tretirali kao pobunjenike, pa prema tome zašto bi mi uopće priznavali njihove presude? Pa evo, mislim da se gledalo selektivno općenito na razna suđenja. Ono što je jedino dobro napravljeno je da su konačno smogli snage da su priznali da je agresija vršena na Republiku Hrvatsku i da smo mi pobjednici u Domovinskom ratu. U konačnosti zato su naši generali i oslobođeni. Međutim, ima puno tih slučajeva, pa evo, krenuš mi sada i od ovog slučaja za Ovčaru i suđenja Vukovarskoj trojici, gdje moram reći da je puno dokaza koji su uistinu odneseni tamo, nisu uzeti u obzir, niti su pročitani. Iz kojeg razloga ne znam, mogu samo reći da je moje mišljenje osobno da je upravo taj razlog jer su sva trojica bili evo, pripadnici Jugoslavenske narodne armije i da jednostavno nisu imali oni hrabrosti ili je to bilo već unaprijed dogovoreno da Jugoslavenska narodna armija tada za Vukovar i za zločin na Ovčari ne smije biti kažnjena. Kako vi tumačite, zapravo gledate na ovu činjenicu da recimo
netko tko bi trebao biti procesuiran radi zataškavanja ili čak sudjelovanja u zločinu na Ovčari, ode u Zagreb, požali se Miloradu Pupovcu i nakon toga istražitelj u policiji bude maknut, a Pupovac prije toga ode kod Dinka Cvitana koji zaštiti notornog Đorđa Čurčića. Neka me tuži. Pa evo, ja sam isto sada tečen samom tom spoznajom vezano za taj slučaj koji ste rekli. Međutim, očigledno je da je puno dužnosnika SDSS-a, uglavnom znamo koji je i osnovao Srpsku demokratsku stranku, na čelu koji je bio evo tada i većina ljudi koji su sudjelovali aktivno u agresiji na Republiku Hrvatsku, a ponajviše u Vukovaru. Dakle, da ne govorimo sad o imenima, znamo da su indicije bile i za Stanimirovića, evo, Hadžića, sada najnoviji ovaj slučaj što ste upravo rekli. Dakle, puno tih ljudi su, nažalost, bili aktivni sudionici, dakle, i akteri tih nemilih događanja u Vukovaru 1991. godine. Ja, mene osobno kao čovjeka čudi i uvijek dijelim ljude na časne i nečasne ljude. Dakle, ne na Srbe, Hrvate, jer dosta pripadnika srpske nacionalne manjine su prihvatili Hrvatsku kao svoju domovinu. Čak su i neki od njih bili spremni braniti svoj dom i svoju obitelj. Dakle, iako su bile druge nacionalnosti, jer jako puno nacionalnih manjina je bilo spremno, evo i položilo je živote za svoju domovinu, odnosno našu domovinu. Mogu reći da me čudi da 25 godina ljudi koji su bili, dakle, akteri tih svih događanja još uvijek, dakle, neminovno žive u našem gradu, slobodno šeću, abolirani su, jer su svi, evo, sticajem okolnosti bili ili neki kuhari, nisu sudjelovali u samim ubojstvima, međutim, to su ljudi koji su svi bili naši dojučerašnji susjedi, s kojima smo, evo, neki su i kući nama dolazili, koji su bili tada zaluđeni tom srpskom politikom i jednostavno su momentalno stali na onu drugu stranu, nisu ostali braniti svoj dom, svoju obitelj, nego su otišli upravo rušiti ono sve što smo zajednički svi stvarali. I mogu reći da sam osobno isto, evo, najviše iznenađen za ljudi koji su do jučer bili jedni bliži prijatelji od, evo, naših roditelja. Prvi su bili ti koji su mogli spriječiti to svo zlo koje se događalo, a nisu. I ono što je moju obitelj najviše zabolilo, čak oni danas što se tiče ljudske strane, dakle od tih nečasnih ljudi, kada je izašao taj famozni telefonski imenik iz Krajine, dakle iz Vukovara 1993. godine, mi smo naravno svi Vukovarci koji smo još tragali za svojim najmilijima, uporno zvali do večerašnje naše susjede, molili ih, apelirali ih za bilo kakvu informaciju o našim najmilijima, oni nam nisu htjeli reći, odnosno, to su jednostavno nekako prešutjeli i mene ta ljudska neka dimenzija najviše boli, jer ne mogu vjerovati koliko možeš biti zvijer samo da počiniš tako nešto, a u konačnosti još gori ovi što su to sve prikrivali i dan danas ne žele reći gdje su naši najmiliji. Sad ćemo se opet vratiti na onu poruku koju ste dobili u poštanski sandučić, zapravo vaš djed. Vi pretpostavljate ko vam je poslao tu poruku anonimno? Pa čujte, indicije su evo od mojih, dakle, tetaka i ljudi koji su bili bliže, dakle, stariji, koji su znali kako ko se i ponaša i u ulici. I to pretpostavili smo da je to jednog radio našeg jednog susjeda koji su svi sinovi i on sam, koliko sam imao nekih indicija, sudjelovali u agresiji na naš grad, na Republiku Hrvatsku. Oni su sada neki, evo, i poduzetnici vrli u gradu Vukovar, njima se opraštaju neki dugovi. Kakvi dugovi? Pa porezni dugovi i ostale poticaje dobijaju za svoj rad u gradu Vukovaru, a to su ljudi evo koji, znači, znaju sigurno gdje su. A ko im dodjeljuje poticaje? Država Hrvatska. Država Hrvatska, mislim, to se vidi, dakle, iz portala i sve, ali to su nažalost stvari s kojima mi živimo u gradu Vukovaru. Ja sam se evo kao mlad čovjek vratio u grad Vukovar, moj brat mlađi i majka su ostali u Zagrebu sa bakom. Želio sam se vratiti u taj Vukovar baš iz razloga evo da nam se što više i pogotovo naše populacije vrati u taj grad na ponos naših roditelja. I mogu reći da je jako teško sagledati, pogotovo u zadnje vrijeme,
što se sve radi od, što se tiče državne razine i od strane izvršne zakonodavne vlasti vezano za upravo ovakve zločine u gradu Vukovaru. Dakle, usprkos, moram samo reći, usprkos trudu i našeg gradonačelnika i evo vlasti u gradu Vukovaru da se prvenstveno razvija gospodarstvo koje, znači, znamo svi, osnova svega da mladi ljudi, odnosno obitelji, ostanu u gradu Vukovaru, upravo ovo zataškavanje i konstantno vraćanje u prošlost u tu 1991. godinu ne vidim gdje vodi. Gospođo Došen, evo sad ćemo primiti jedan telefon, ali najprije mi recite, vi ste bili u Vukovarskoj bolnici kad je Vukovar okupiran. Je, moj otac je 16.11. je nastradao i primljen je u Vukovarsku bolnicu i onda se dan poslije počelo pričati da će Vukovar pasti po bolnici i onda je on poslao susjeda tamo po nas. Mi smo, ja i mama smo bili na Olajnici, to je jedno naselje u Vukovaru, da nas dovedu, da će iz Vukovarske bolnice ići evakuacija. I tako da smo mi onda došli u Vukovarsku bolnicu. S obzirom da je on bio nepokretan, nije se mogao briniti o sebi. I onda je mama išla tamo da bi mu pomogla da se može. Ispričali ste mi prije emisije jednu scenu, pa vas molim da čuju to i naši gledatelji. Kako su se ponašali Srbi u toj bolnici koji su do tada bili sa vama prije nego je evo, njihova vojska ušla u grad? Pa, to je bilo strašno. Znači, te granate koje su padale su jednako na nas Hrvate, na Srbe. Znači, granata ne prepoznaje ko je Hrvat, ko je Srbin. Ranjeni su bili i Hrvati i Srbi, znači jednako su se liječili. Medicinske sestre, doktori koji su bili tamo, bili su i Hrvati i Srbi i mi smo vjerovali da jednako liječe nas kao i njih. Znači, nije bilo nikakvih podjela. Međutim, kad su oni ušli, navodni oslobodioci, u Vukovarsku bolnicu, nekolicina sestara se počela preslačiti u njihove uniforme, počela se ljubiti s njima, kao došli su njihovi oslobodioci. Određeni doktori su isto tako promijenili odmah uniforme, počeli su upirati prstom ko je pripadnik Zbora narodne garde, ko je došao iz Zagreba, ko je došao. Mislim, mi smo ostali u šoku. Najveći šok mislim da su oni doživjeli, s obzirom da su se u bolnici nalazile tri njihova vojnika, znači koji su bili pripadnici Jugoslavenske narodne armije. Oni su imali posebnu prostoriju, prema njima se ophodilo jednako kao i prema našim ranjenicima. Oni nisu htjeli ići s njima. Oni su za njih dovezli kampanjolu, međutim oni su njima pravili jako velike probleme. Rekli su da ne žele ići, da se prema njima u bolnici odnosilo jednako kao prema svim drugim braniteljima. Međutim, na kraju su ih ipak potrpali u te kampanjole i odveli. To što se dogodilo te noći kad su oni ušli u Vukovarsku bolnicu, to je bilo nešto strašno. Ja ne znam, ne do Bog da neko to doživi. Nisam mogla vjerovati da postoje ljudi koji su do juče bili naši susjedi, s nama živjeli, trpili sve to granatiranje, bombardiranje. I onda su najedanput postali veliki oslobodioci, najedanput im treba njihova država Srbija. I sad ponovo žive s vama. I sad ponovo žive s nama. I sad im je opet dobra država Hrvatska. Dobre su im hrvatske kune, djeca im idu u hrvatske škole, rade po državnim ustanovama, pričaju slobodno svoj srpski jezik. Znači, njima je dozvoljeno pričanje srpskog jezika. U školama uče ćirilicu. Moje dijete ide u osnovnu školu i na vratima od njegove učionice piše, sad jel on je osmi razred, piše osmi razred na latinici, ispod toga piše osmi razred na ćirilici. Znači, kad jedni idu do podne, drugi idu popodne u školu. Idemo sad do Vukovara, gdje nas na telefonu čeka doktorica Vesna Bosanac, ratna ravnateljica Vukovarske bolnice. Doktorice Bosanac, dobar vam večer. Dobar večer. Prije svega, evo, moram vam od srca u ime redakcije Bujice, Z1 i svih partnerskih televizija koje nas prenositi nešto reći. Reći ću vam, gospođo Bosanac, sretan vam rođendan. Hvala vam lijepa, hvala. Saznali smo to neposredno prije emisije, pa eto, mislim da je red, bez obzira na tužnu temu, čestitati vam rođendan. Doktorice Bosanac, sada ćemo, zapravo prvo bih vas molio, režija će nam na slici pustiti jednu fotografiju na kojoj ćemo vidjeti četiri vaša djelatnika kako kartaju uz svijeću. Možemo to zajedno pogledati. Na fotografiji je, evo sad molim režiju da pusti, na fotografiji je otac
našeg gosta Igora Gavrića. Režija može fotografija. Evo, samo malo da se... To je foto jedan. Evo, samo malo, njima malo duže treba. Vidjet ćemo, dakle, fotografiju iz 1991. godine. To su vozači saniteta Vukovarske bolnice. Ovaj desno je otac mog gosta Igora, nažalost ubijen na Ovčari, Dragan Gavrić. S njim karta Zlatko Jarabek, također ubijen na Ovčari. Jedini preživio sa slike Ante Đapić, također vozač saniteta, to je gospodin desno. I s njima je i Mihajlo Zera, ubijen na Ovčari. To je gospodin lijevo. Gospođo Bosanac, oni kartaju u svijeću, vidi se zapravo jedna simbolika. Možete mi prokomentirati ovu fotografiju? Čujte, prije svega pozdrav vama, vašim gostima i svim gledateljima ove emisije. Ono što smo mi svi skupa proživjeli 1991. ne može se dovoljno ni ispričati, ni ikad zaboraviti, jer to je dio nas i to je ono što mi svaki dan živimo. Činjenica je da smo svakodnevno, svi mi koji smo sve davali da spašavamo ljude, živote, da im pomažemo koliko možemo, zaista davali sve od sebe. Ali zašto smo to uspjeli? Zato što smo imali snagu, imali smo vjeru, znali smo da smo u pravu, znali smo da branimo svoje i da će jednoga dana sigurno taj užasan rat i ta mržnja prestati i da ćemo uspjeti obraniti svoj grad. I svi ti ljudi za tim stolom koji su cijeli dan radili, jurili po ranjenike, jurili po potrepštine, navečer kad se sve smirilo, mogli su ovako zajedno sjesti, polugladni, prozebli, mogli su zajedno sjesti i opustiti se u svijeće, struje nije bilo, jer su znali da nas sutra opet čeka možda još teži dan nego taj koji smo proživjeli, ali mogli su mirno kartati jer su znali da su dali sve od sebe, da nikom nisu naudili, samo da su pomagali svim ljudima i našim braniteljima i civilima i neprijateljskim vojnicima. Gospođo Bosanac, dajte nam recite, molim vas, znači oni nisu na Ovčari ubili samo ranjenike, nego su ubili vaše djelatnike, djelatnike bolnice. Da, na Ovčari je između 200 tijela koje su nađena na Ovčari, kojih je 193 identificirano, identificirano 18 naših djelatnika. Tu su bili vozači saniteta, zatim tehničko osoblje, naši majstori. Tako da 18 naših djelatnika je pogubljeno da. Na Ovčari. Dajte nam još recite, kada sad, kako vi nakon ovog odmaka od posjeta Vučića Zagrebu vidite te laži njihove, zapravo on je čak evo došao u Zagreb i bezobrazno na onaj svoj način prevario čak i hrvatsku predsjednicu. Kako ste vi doživjeli tu prijevaru sa tim lažnim dosijeima i zapravo tu jednu bahatost kako smo vidjeli kod njegovih simpatizera i 1991. godine? A čujte, ja nisam ništa od njega drugo ni očekivala. Nisam očekivala ni onda kad je kod predsjednika Josipovića došao njihov predsjednik i doneo kao dokumentaciju iz Vukovarske bolnice. Zapravo nije ništa donio, donio nekoliko dokumenata i bilježnice, ali od medicinske dokumentacije ništa. Tako da, mislim, ovo stvarno, tražili smo mi dokumentaciju i preko Ministarstva vanjskih poslova i preko raspravnog vijeća Haškog suda i oni jednostavno to nikad nisu htjeli dati. A ovo ponašanje ovako
bahato, to se moglo i očekivati, to je jedino oni koji nisu proživjeli to što smo mi proživjeli, tu mogli vjerovati da će se nešto dogoditi. I na kraju, gospođo Bosanac, kako ste doživjeli činjenicu da glavni državni odvjetnik Dinko Cvitan smjenjuje smješta šefa istražiteljskog tima za Ovčaru, policijskog istražitelja Kajkića koji je toliko toga učinio da se ipak stvar rasvijetli. S jedne strane i s druge strane u Vukovaru, kao što kaže i naš gost Gavrić, dan danas, a i vi ste to više puta ponavljali, šeću oni koji su čak i ubijali, a mnogi od njih imaju i saznanja o nestalima, ali ne govore o tome. A čujte, teško je to zapovjerovati. Mislim, jednostavno je stvar u tome što svi oni koji su učinili ratne zločine 1991. godine, koji su ubijali, koji su razarali, oni su vam to tako perfidno radili da nisu ostavljali zapravo dokaze, niti žive svjedoke koji bi to mogli posvjedočiti. A oni živi svjedoci koji su svjedočili tome, zapravo o tome šute, to je neki zavih šutnje. Većina ljudi kažu da ne žele, ne smiju ništa govoriti jer se boje odmazde, ali mislim, to nije samo pitanje našeg pravosuđa. Recimo u Hagu, gdje sam ja bila više puta svjedokom, bio je, kao što znate, optužen i Miroslav Radić zajedno sa Šljivančaninem i Mrkšićem. I on je iz neobjašnjivih okolnosti oslobođen, a ja osobno sam, dok sam bila u zatvoru, čitala u njihovim medijima gdje se on hvalio da je upravo on tenkovskom granatom pogodio sklonište koje smo mi zvali Kapljeta ispod muzeja Elc, u kome su ubijeni Emil Aleksander i njegova žena, naša medicinska sestra i njihovo malodobno dijete i još tri žene. On osobno je pogodio tom granatom i to je Haški sud imao dokaze, a ipak je oslobođen. Gospođo Bosanac, hvala vam uistinu na javljanju u Bujicu. Uskoro evo ćemo vas zvati da budete i gošća u studio. Želim vam svu sreću povodom današnjeg rođendana. Hvala vam lijepa. Hvala lijepo. Hvala. Gospodine Gavriću, ovdje ispred sebe imate neke papire. Spominjali ste, često vas neki kritiziraju zbog nekih komentara na društvenim mrežama. Međutim, iznijeli ste između ostaloga i slučaj izvjesnog Mirka Ljubišića. Čovjeka koji je bio tamo u Vukovaru za vrijeme okupacije, koji je agresorski vojnik. Dajte mi malo prepričati taj slučaj. Vi ste njega prozvali. Za što ste ga prozvali? Ma dakle, ja sam samo bio tih dana na svoj Facebook profilu i podijelio jedan tekst koji su jedan portal prenio, dakle, koji je javan na internet stranicama, gdje se vidi iskaz od dotičnog gospodina koji je neminovno bio, dakle, u agresorskoj vojsci koja je sudjelovala u agresiji na grad Vukovar i na Republiku Hrvatsku. Ono što je mene najviše zanimalo, dakle, njegova saznanja vezana baš uz samu Ovčaru, jer znamo svi da jako puno ljudi nedostaje, dakle, vode se još uvijek kao nestali sa tog područja. A u njegovim izjavama je piše da je prisustvovao, dakle, bio je na Ovčari, da je bio u hangaru, čak je neke osobe i izvukao tamo, a znamo da si morao biti baš visoko pozicioniran tada u vojsci, imati, kako bi rekao, velike ovlasti da nekoga možeš spasiti iz toga hangara i biti u ostalom samo na tome mjestu. Ali na samom mjestu egzekucije nije bio, kao što piše u njegovom iskazu, da su krenuli prema tom mjestu od samog sadašnjeg spomen doma, odnosno hangara u kojem su bili, prema mjestu masovne grobnice, ali su zapeli u blatu i tu ta priča zaustavlja. To je izjavio na sudu. To je izjava na sudu. Zapeo u blatu.
Da, to iza na sudu. I sada se naravno pitamo da li je to moguće da se samim tim iskazom završava takav slučaj, ne samo dotičnog gospodina, nego puno takih ljudi koji su evo zapeli u blatu ili su sticam okolnosti, ne znam uslijed čega, bili spriječeni doći na neko to mjesto. Međutim, ja sam uvjeren i siguran sam, kao što znamo i svi iz njihovih medija i iz ostalih tiskovina u to vrijeme, tjedan dana nakon toga što se događalo nesretni taj horor na samoj Ovčari. Znamo da su poimenice znali koga su te godine, odnosno tog dana ubili u noći na 20. na 21. studeni, a znaju isto tako gdje su ostale osobe koje su odvedene u hangar, gdje su izvedene i gdje su, nažalost, evo, i neki od njih vjerojatno skončili život. Gospođo Došed, spominjali smo u razgovoru sa doktoricom Bosanac. Ona je rekla otvoreno da ona Vučiću nije ni nikad vjerovala, pa ni uoči posjeda, naravno ni sad kad se vidi da je lagao. Dajte vi meni recite, znam da se u ime udruge, zapravo u ime djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, tijekom posjeta Vučića Zagrebu eksponirala gospođa Sandra Kapčak. Je li ona govorila u svoje osobno ili ona govorila u ime svih vas? Je li vaša udruga uopće podržala te razgovore s Vučićem ili nije? I evo, dajte nam razjasnite što djeca poginulih hrvatskih branitelja misle o posjetu Vučića i je li itko službeno smio govoriti u vaše ime ili je to izmanipulirano? Pa ja bih ipak taj odgovor prepustila predsjedniku, s obzirom da mislim da je on kompetentniji da o tome govori, ali ni na nivou naše udruge nikakvi dogovori nisu postojali, ali evo, Igor će to malo Igore, pojasniti. Igore, recite nam, je li gospođa Sandra Kapčak? Kapčak. Rapčak, da. Je li ona govorila u svoje osobno ime ili u ime vaše udruge? Pa vidite, to je preosjetljiva tema da odlazak od jednog notornog četnika, dakle, koji je sijao mržnju tih godina ratnik u okupiranim dijelovima naše domovine. Sam odlazak tamo po meni i po evo, našim članovima udruge s prostora naše županije, dakle, gotovo iz grada Vukovara, koji je, evo, nažalost, najgore prošao u Domovinskom ratu i gdje evo, imamo puno osoba koje i dalje traže svoje najmilije. Znamo svi da je gospođa Ljiljalvir isto tako prisustvovala tome sastanku na poziv predsjednice Republike, Kolinda Grabar-Kitarović, ali je gospođa Alvir imala sastanak sa svojim članovima gdje su donijeli odluku da li će ići, neće ići, donose odluku da će ići i na koji način će tamo nastupati i koja pitanja postaviti. Mi u Vukovaru smo dobili samo informaciju da će Sandra Račak ići na taj sastanak s još jednim gospodinom iz udruge bez ikakvog dogovora s nama koji smo evo s prostora naše županije bez ikakve pripreme od strane nas. I ja osobno moram reći da je to preozbiljna i prebolna stvar da se tako jedna ozbiljna tematika na taj način završi. Znači, i evo, vi ste protiv tog susreta bili i ne vjerujete četniku? Pa čujte, ja mogu reći samo da prvenstveno moram znati općenito o čem bi se razgovaralo i koji uopće povod toga sastanka da bi uopće dobio neki sud. Ali ja osobno kao Igor Gavrić, pouzdavajući se u ove podatke koje mi imamo, ne vjerujem, a u ostalom i dokazalo se u njegovoj dobroj volji, jer opet nije donao dakle, trak svita iz Vukovarske bolnice, niti ostali, niti bilo kakav opipljivi dokaz i odnosno neko rješenje problematike koja nas najviše boli nestalih, nego je donio dokumente koliko se ispostavio ljudi koji su evo, već identificirani. Idemo sad kratko na reklamu, vraćamo se brzo u studiju, nemamo još puno vremena. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Gospođo Došen, dajte recite ovaj Mirko Ljubišić koji je eto, zapeo u blatu kad je htio ići ubijat na Ovčaru prema njegovom iskazu. Kako je njega Hrvatska država nagradila za to što je agresor?
Pa po našim saznanjima koje mi imamo, on je dobio mirovinu kao civilna žrtva, znači srpska žrtva rata u Hrvatskoj. Bravo za naš mirovinski sustav. Naravno u navodnim znacima. Još ću vas pitati, gospođo Došen, eto i onda vama kažu, djeci poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, da ste vi privilegirani. Kako vi gledate na to kad vam govore da ste privilegirani? Ima portala ovih jugo-ljevih, jugoslavenskih, pa i ovih nekih mainstream medija takozvanih koji kažu vi ste privilegirani. Ja bi njima svima dala naše privilegije i nek se stave na naše mjesto. Mislim, to su privilegije koje mi nemamo čak ni na papiru. Imamo samo, nažalost, u javnosti. Znači, mi evo, u udruzi našoj imamo jako puno djece i poginulih i nestalih koji još nisu riješili ni svoje stambeno pitanje, nemaju posao, niti i ako idu na neki natječaj, stalno se priča kako mi imamo prioritet pri zapošljavanju. Mi moramo biti najbolji ili u rangu sa najboljima da bi mogli taj svoj prioritet kao iskoristiti. Znači, mi apsolutno nikakve privilegije nemamo. Čak ni u ovom novom zakonu uopće nismo uvršteni. Niti smo dobili ikakva prava, niti jednostavno nas nema u ovom novom zakonu. Tko ima veća prava danas u Hrvatskoj konkretno? Djeca poginulih i nestalih hrvatskih branitelja ili pripadnici srpske nacionalne manjine? Pa po Ustavu pripadnici srpske nacionalne manjine. Oni imaju veća prava. Oni imaju veća prava, jer zakon o hrvatskim braniteljima je ispod ustavnog zakona. Strašno. Gospodine Gavriću, imam još, ali dajte da ljude će ovo dirnuti. Idemo sad prvo vidjeti ponovo onu crno-bijelu fotografiju. Sad će nama Đolić to pustiti. Slika na kojoj... Ovo desno je vaš tata, je li tako? Malo ste i slični, moram reći. Vidi se i po frizuri. Tako malo da se ovoj tužnoj priči malo i našalim, nećete se ljutiti. On ovdje karta protiv zapravo vašeg punca. Ovo je lijevo, je Mihajlo Zera. On je otac vaše supruge Jelene. Vi ste u vašoj udruzi, dakle, između ostaloga, jedna dobra stvar te udruge je da ste se upoznali, da su se upoznala djeca hrvatskih branitelja. Vi ste svoju suprugu upoznali. Dakle, oni ovdje kartaju prije nego, nažalost, će otići u smrt i na kraju njihova djeca završe zajedno u braku. Pa evo, to je naravno sudbina odigrala svoje, ali evo, mi smo evo i u progonstvu živjeli, evo, jednu tramvajsku stanicu razlike u Zagrebu, a se nikad nismo vidjeli do evo, povratka u Vukovar. Do te od 2008. godine kad smo se i vidjeli, evo, ženili i tako mogu reći da sam evo, i ponosan i na nju, jer stvarno mi je i potpora u životu kao i ja njoj. I tako da o tome, evo, stvarno... Evo, još jedan put da naši gledatelji vide, ovdje su sve naši heroji iz Vukovara. Desno je vaš otac Dragan Gavrić, evo je gospodin Mihajlo Zera, nažalost pokojni. Otac vaše supruge, oni su kartali, vi ste se oženili. Čestitam. No niste jedini. Niste jedini. I ima još takvih slučajeva. Sad ćemo prvo vidjeti, Ređija će pustiti treću i četvrtu fotografiju za kraj. Na ovoj trećoj fotografiji koju je sada puštano su tri klinca. Tko je na slici, recite? Pa to su evo moji prijatelji iz djetinjstva s kojima smo evo naravno ostali dobri, najboljih prijatelja, dakle Mario Šarik, u ovoj sredini sa znamenitom frizurom sam ja i Vjekoslav Jarabek. Evo, Vjekoslav Jarabek je dakle sin onog Zlatka Jarabeka koji karta na slici. Mario Šarik je sin također jednog vukovarskog heroja koji je poginuo, koji je, nažalost, isto ubijen na Ovčari. Nažalost. Dajte da vas vidimo sad kako izgledate. Evo, sad će režija i to pustiti. Nakon 27 godina, sad vidimo ovdje Marija Šarika, vidimo Igora Gavrića i Vjekoslava Jarabeka. S time da ćemo reći da je i Mario Šarik kroz vašu udrugu upoznao svoju buduću suprugu Tamaru Lenđel, čiji je otac također poginuo u Vukovaru. Da. Pa evo, ja mogu reći da sam i ponosan na njih sve, jer znam
kako je to i društvo bilo prije, kako se živjelo. Isto sam tako ponosan na njih što su se priključili u obrani našeg grada, našeg doma i samih nas, dakle obitelji. Ali ovo moram iskoristiti priliku, nećete mi zamjeriti. Uvijek kažem da najteže osobama koje su ostali bez oba roditelja. Mi smo evo imali tu sreću da smo imali jednog roditelja, dakle naše majke pored sebe. I evo ovim putem najviše moram zahvaliti mojoj majci koja je mene i mog brata izvela na pravi put i bila u mom životu i otac i majka. Isto tako i od mojih prijatelja majke stvarno mogu reći da su jedne prekrasne žene koje su imali veliki teret u životu i njima skidam kapu i dovijeka ću im biti zahvalni. I za kraj završit ćemo s damom. Uz prethodnu napomenu i u vašoj udruzi ima i djece koje nisu čak niti nikad upoznala svoje očeve. Jedan od njih je Ante Šego iz Splita, koji se rodio nakon što mu je otac, nažalost, ubijen. Sandra Ahmetović, ona se isto rodila. Ima i takvih primjera. Da, ona se rodila u 12. mjesecu. Sandra Ahmetović. Da, ona se rodila u 12. mjesecu 1991. godine nakon što je njena majka trudna 8-9 skoro mjeseci izašla iz Vukovarske bolnice, a otac joj je ubijen na Ovčari i ona nikad svog oca nije upoznala. Rečenicu za kraj. A ništa. Eto, osim ako još postoji imalo nade da nam pruže bar tu nadu da eto, sahranimo svoje najmilije, barem to ako ništa drugo. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala. Evo, rijetko se rukujem s gostima. Vama hvala vam. Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, i još imamo dvije zapravo obavijesti vezane uz Vukovar. Sutra je dan hrvatskih branitelja Vukovara. Pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske gospođe Kolinde Grabar-Kitarović i grada Vukovara. Program započinje u 9 sati, u, zapravo program započinje u 15 sati, završava u 14 sati. Danas je svečano bilo i u Bogdanovcima, gdje je bilo i naših HOS-ovaca koji pozdravljaju sa "Za dom spremni". Nitko im to neće nikada moći zabraniti. A neki od njih su i u Americi. Pa tako evo i obavijesti gdje sve ide bitka za Vukovar u organizaciji Damira Markuša i Damira Plavčića u San Joseu sutra. To vidimo eto isto tako i na plakatu. U San Joseu sutra u 5 sati poslije podne bitka za Vukovar, Hrvati San Josea za hrvatski Vukovar. Isto tako dan kasnije, znači 11. ožujka u Los Angelesu, program će početi u 10:30 sati. Hrvati Los Angelesa za Hrvate Vukovara. Hrvatice i Hrvati u cijelome svijetu gdje nas gledate, eto, gledali ste još jednu bujicu, nadam se da vas nisam razočarao. Doviđenja, vidimo se u ponedjeljak u 20:05.